Pripremi se navijaču. Danas imamo vijest koja će probuditi nadu u srcima svih nas koji navijamo za Hajduk Split. Nakon teške noći na Poljudu, gdje je Hajduk uspio izvući samo remi protiv Istre, činilo se da su atmosfera u timu i među navijačima napeti. Ali naš vratar Ivan Lučić iznenadio je sve porukom koju nitko nije očekivao. Ta poruka stigla je kao tračak nade za sve koji su ostali razočarani rezultatom i upravo o tome ćemo danas pričati. Ali prije nego što nastavimo, pretplatite se na kanal kako ne biste propustili nijednu novost o našem Hajduku. Lučić, koji se vratio u momčad nakon nekog vremena, odigrao je utakmicu punu emocija. Odmah na početku, teret odgovornosti za čuvanje mreže i osiguravanje bodova pao mu je na ramena. I kao što smo mogli pretpostaviti, pritisak je bio ogroman. Remi je bio kao hladan tuš za navijače koji su očekivali da će Hajduk povećati prednost na tablici. Ali umjesto da klone duhom, vratar je odlučio prenijeti iznenađujuću poruku putem društvenih mreža. Njegova poruka bila je jasna i izravna, obećavajući da sve će sjesti na svoje mjesto, kao podsjetnik da sezona nije ni blizu gotova i da će se ekipa boriti do kraja. Sada najimpresivnija je bila reakcija navijača. Odziv je bio snažan. Mnogi obožavatelji su mu pružili podršku, zahvaljujući mu što je podigao glavu i održao nadu, čak i nakon teške utakmice. Naravno, bilo je i onih koji su kritizirali, tvrdeći da tim mora pokazati više na terenu nego riječima. Navijači su podijeljeni, ali jedno je sigurno. Svi žele vidjeti da Hajduk izađe iz ove faze sa punom snagom. Uvijek je zanimljivo vidjeti kako ljubav prema klubu potiče svakog navijača da se izrazi s tolikom strašću, bilo da podržava ili kritizira. No, nije samo publika bila mobilizirana. Trener Gattuso također je jasno dao do znanja da neće stati dok Hajduk ne bude na vrhu. On je odmah nakon posljednjeg zvižduka okupio igrače na terenu, uputio im riječi ohrabrenja i zahvalio na njihovoj predanosti. Taj čin bio je potvrda posvećenosti. On je 100% uz momčadi klub, a poruka vratara čini se da je dodatno ojačala taj duh zajedništva. Ekipa zna da navijači zaslužuju više, a Lučićeve riječi pokazale su da su svi spremni boriti se za Hajduk. Na kraju, ta Lučićeva poruka mogla bi biti upravo ono što je timu trebalo da napravi preokret. Njegovo obećanje obnovilo je optimizam i ponovno vratilo taj osjećaj zajedništva između ekipe i navijača. Sljedeća utakmica bit će pravi test, a svi ćemo pomno pratiti hoće li se te riječi pretvoriti u djela. I vi navijači, što mislite? Vjerujete li u to obećanje? Ostanite s nama kako biste pratili svaki korak našeg Hajduka. Ne zaboravite ostaviti like, komentirati i podijeliti kako biste širili pozitivnu energiju.